Dobro je biti dvostruko siguran, a nakon infarkta Andol Pro 75 dokazano učinkovit s dvostrukom zaštitom. Niža doza koja se moguće bolje podnosi i želučano otporna ovojnica prema smjernicama Europskog kardiološkog društva. Andol Pro 75 čuva srce uz dvostruku zaštitu. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.